organizaciji veterana 145. brigade Dubrava na Vrbovečkom jezeru Bajer održan je prvi šaranski turnir branitelja i invalida Domovinskog rata, na kojem je sudjelovalo 7 ekipa iz Hrvatske. U svim tim našim događanjima imamo i sportske sekcije, a jedna između ostalog je i ribička sekcija koja ima za sada 2 skupine koje se natječu u šaranu, dakle idu na sve kupove. Tako smo i mi sada po prvi puta domaćini, to ovdje u Vrbovcu, gdje je baš idealno ovako za jedno dobro druženje i gdje su se pojavili i drugi veterani iz drugih centara kao što je Slavonski Brod, kao što je Nova Gradiška, kao što je ovaj Rakitje, dakle Vrbovec i svih ostalih. Dakle, jedna dobra priča za nas veterane, to je itekako važno, to druženje, ali opuštanje i uživanje u nečemu što smo davno prije trebali napraviti s obzirom na situaciju kako smo imali, i ovo je vrijeme dobro da smo nastavili s time, jer imamo više tih sportskih sekcija, pa imamo i šahovsku sekciju, pa imamo sekciju pikado koja tek slijedi, pa ping pong, pa ćemo se natjecati u više tih sportskih natjecanja, tako da ćemo se moći prijaviti na županijske igre, na republičke igre i da možemo opet objedine kao i 91. sve veterane u Lijepoj našoj, da bi mogli možda u neka buduća vremena za nas ostati neka bolja i jednostavnije vremena nego što smo to doživjeli mi kao generacija, jer jednostavno sve ovo što se do sada dešava nije dobro. U planu i programu veterana 145. brigade Dubrava je niz aktivnosti koje su vezane za ratni put ove slavne brigade iz Dubrave, ali niz je i sportskih aktivnosti koje se organiziraju za članove. Pa to nam jako puno znači. Prije svega, češće ste kod nas, pa ste sami mogli se uvjeriti da mi svakodnevno se sakupljamo u popodnevnim satima i da imamo puno tih tema koje su još ne odrađene tek u početku i tako dalje, ali imamo namjeru to sve skupa opet staviti u neke okvire koje se zovu braniteljske okvire, ali veteranskog dijela. Dakle, danas riječ branitelji je potrošena, to je svima jasno, ali veteran je veteran, dakle, istrošeni ratnik koji sad treba, kojemu treba biti omogućeno i liječenje i provod i da doživi svoju starost jer je zaslužio, jer je stvorio državu. Dakle, puno segmenata bi trebalo odraditi pa da bi mogli reći, to smo mi, jer 90. 91. godine svi su nam pljeskali, svi su nas dočekivali sa cvijećem, sa svim i svačim, danas očigledno ko da ne postojimo, znači nešto nije u redu. Evo, za naše gledatelje, samo da se podsjetimo, bili ste na skoro svim ratištima po Hrvatskoj, pa nam samo kratko prođite vaš ratni put. Pa naravno, evo, mi smo krenuli na Banovini 91. godine, dakle, završili poslije Banovine južno bojište, Dubrovnik i okolica, pa smo se prebacivali u istočnu Slavoniju, pa smo iz istočne Slavonije ponovo se vraćali u Dubrovnik, pa smo išli opet Zagreb, pa iz Zagreba samo zaobišli Zagreb, opet se vratili u Posavinu, i kad smo se vratili iz Posavine opet Dubrovnik, i prije svega onog završnog što smo mislili da ćemo završiti Oluju u Vukovaru, što se nije dogodilo, nažalost nije se dogodilo, trebalo se dogoditi pa danas bi bio mir, mi smo završili u Zadarskom zaleđu. Dakle, poslije Zadarskog zaleđa došlo je do demobilizacije sa puno problema, nestalih poduzeća, nestalih firmi, ljudi se nisu imali gdje vratiti, i do tada politika ništa nije odradila i tu smo se našli u razno raznim škripcima i dan danas to imamo prilike vidjeti na mnogim našim situacijama veteranskim, tako da je. Stav predsjednika i uprave veterana je da njihovi članovi budu aktivni kroz sportske i društvene aktivnosti, a oni članovi koji ne sudjeluju u tim aktivnostima kao natjecatelji pomažu u organizaciji natjecanja kao volonteri, suci u kuhanju i dostavi hrane natjecateljima. Ovo nas podsjeća na one prve dane 90. 91. 92. na ratištima, kad smo i sami i kuhali i rove održavali i sve ostalo radili, dakle isto se danas ponavlja. Samo danas u mirnodopsko vrijeme, znači sve radimo sami kao onaj izvrstan veteran. Dakle, to je poanta priče,
da mi sve možemo i nama ne treba nikakav dodatak, barem dok možemo još hodati i rukama mahati. Eto, gospodine Plantić, mi vam zahvaljujemo na tome, čestitke na organizaciji prvog Šaranskog kupa i puno sreće i uspjeha u radu vaših veterana 145. i sve ostalo što slijedi. Hvala lijepo, evo, sad nas čeka Oluja, pa nas čeka ovaj događanje Dvor i dakle, imamo dan brigade i godina je iza nas. Domaćin prvog Šaranskog turnira u organizaciji veterana 145. brigade Dubrava bilo je športsko-ribolovno društvo Amur na jezeru Bajer, poželjno ribolovno i društveno mjesto okupljanja sportaša, umjetnika, intelektualaca, zaljubljenika u prirodu i zdrav način života. Društvo je predstavio predsjednik. Naše društvo je osnovano 82. godine, s tim da smo lani obilježili 40. godišnjicu znači rada društva. Jezero je samo nastalo iskopom gline za neposrednu znači, ciglanu nekada, tako da to je u biti čak i to što se tiče ribljeg fonda, najzastupljeniji su na Šarani. Najzastupljeniji su na Šarani, imamo, znači, imamo soma, imamo amura, imamo smuđa, imamo vjere ribe, znači kedr, babuška, žutoka, znači i to je to, te recimo sitnije ribe, da. Evo, od nekih natjecanja na vašem jezeru, što možete izdvojiti? Što je ono onako što želite istaknuti? Evo pa u zadnjih recimo 10 godina počeli smo s tim Šaranskim kupovima i sad je to recimo uzelo kvalitetnog maha i od prošle godine lovi se znači Šaranska županijska liga, lovi se i druga Šaranska liga tu kod nas. Evo i danas imamo čast biti ovoga domaćini prvom Šaranskom braniteljskom kupu, tada imamo veliku čast. Evo, veterani 145. brigade Hrvatske vojske iz Dubrave su prepoznali vaš objekt ovdje, vaše jezero, da mogu organizirati prvi Šaranski kup kod vas, gdje se okupilo 8 ekipa branitelja iz Hrvatske. Evo pa nešto o tome. Da, evo, jedna ekipa su naši članovi dugogodišnji već ovoga iz Dubrave, tako da su oni dali upit da li bi se to moglo ovoga organizirati tu. Naravno, da, apsolutno nije bilo uopće razmišljanja. Tako da, dečki su sami se organizirali, jezero je tu i to je to. Evo, prošle godine ste dobili, u biti ove godine za prošlu godinu, ste dobili godišnju nagradu grada Vrbovca, pa nam se pohvalite, recite nešto o tome. Da, evo, prije nekoliko dana je bila svečana sjednica grada Vrbovca na kojoj smo dobili nagradu kao društvo u promociji Šaranskog ribolova u lovi pusti male škole ribolova. Kako je organiziran Šaranski turnir i pravila natjecanja, objasnio nam je gospodin Petar. Što se tiče organizacije, više sam nego zadovoljan, jer tu su došli svi većinom volonteri iz udruge da pomognu organizaciji, jer sam čovjek ne može ništa. Što se tiče pravila turnira, jednostavno je. Ekipu sačinjavaju od 2-3 člana, normalno veterana, branitelja, invalida Domovinskog rata. Svaki ima svoj boks, lovi se na 2 rod poda sa po 2 štapa, znači jedna ekipa ima pravo na 4 štapa. Riba se vaga od 2 kila pa nadalje. Sistem je u lovi i pusti, amure vagamo odmah, znači da na svakoj strani jezera imamo po jednoga suca. Amuri se vagaju, odmah se pušta u jezero i takmičenje traje sutra do 12. Koliko je ekipa, odakle su ekipe došle? Pa ovako, imali smo u ekipi jednoj smrtni slučaj branitelja, pa su oni otkazali. Inače imamo sada 7 ekipa na turniru, trebalo je biti 8. Imamo tu domaćina Amur Vrbovec, imamo nezavisne dragovoljce Hrvatske iz Velike Gorice, Udrugu hrvatskih branitelja grada Oroslavlja, 108. iz Petnje. Ovamo nam je ekipa iz Raka Rakitja i domaća ekipa Amur Vrbovec. I normalno ekipa 145. brigade. Od tih ekipa neki članovi su postigli vrhunske rezultate, evo, na zadnjim natjecanjima. U pripremi ovog razgovora smo nešto razgovarali pa ste rekli da je jedan ulovio više nego svi ostali članovi na natjecanju. Pa evo ovako, pohvalio bi tim ŠRD Amur Vrbovec. Za sada su negdje oko 90 kila, a na veteranskom turniru u Ontariju je 23 ekipe.
i tamo je za sada ulovljeno 70 kila ribe. Činjenica, malo se ulovilo na ovome jezeru, nije pogodan tlak i to je najveći problem. Mi ribići smo na to navikli. Gledaoci malo nestrpljivo čekaju kad će koja riba da mogu se slikati slično i... Klub ribolovaca veterana 145. brigade je aktivan i sudjeluje na više turnira, kako u Zagrebu, tako i po cijeloj Hrvatskoj. Ako za sada društvo ima dvije sekcije, po tri člana, znači nas je 6 članova ribičkog kluba veterana 145. brigade. Ja kao pripadnik četvrte, ostale su svi iz 145. brigade. Jedna ekipa je na poziciji broj 6, mi smo tu na poziciji broj 3. Radimo, trudimo se, jedan je član bio ozlijeđen, odmah je išao za sudca, zamjene nemamo, a radimo na tome da povećamo članstvo. Pobjednik prvog šaranskog turnira u Vrbovcu je ekipa Amur iz Vrbovca s ukupnom težinom ulova od 147,23 kg. Drugi su veterani 145. brigade Dubrava s ukupnim ulovom od 57,28 kg. A treći su Rak Rakitje s ukupnom težinom ulova od 53,9 kg. Čestitamo veteranima 145. brigade Dubrava na odličnoj organizaciji prvog šaranskog turnira, sucima i svim volonterima koji su svojim radom i trudom doprinijeli da se ova hvalevrijedna sportska manifestacija održi na visokom nivou i omogući natjecateljima kvalitetne uvjete za održavanje turnira. Poruka je svih natjecatelja, vidimo se i sljedeće godine na drugom šaranskom turniru 2024. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.